Poruka kralja milosrđa vijelici iz Njemačke, Manueli Stra. Došao sam k vama, odabrao grtač moje predragocijene krvi. Što misliš, zašto sam to učinio? Ne shvaćate, pobačaj je najveći grijeh vaše generacije, sve teže i teže postaje. Ako ne poslušate moja upozorenja, nastavite hodati putem nedostatka vjere, ta će i Remini pozivi dalje odzvanjati, a Rusija će postati pošast za vaš narod. Biće požar na Bliskom istoku i veliki rat. 28. prosinca 2021. na blagdan nevine djece Isus je ovo rekao vidjelici. Ovo su bile poruke katoličkoj vidjelici Manueli Strack koja dolazi iz njemačke župe sjevernih. Ona se također susrela sa tadašnjim kardinalom Josefom Ratzingerom koji je postao papa Benedikt XVI i koji je pomogao da preda tajne poruke s neba papi Ivanu Pavlu II. Manuela je imala viz Isusa i Gospe. Ona je također prorekla ruski napad na Ukrajinu. Ona dobiva poruku od Isusa, znano kao praško dijete. Također, 2022. vidjelica je dobila poruku koja upozorava na test čovječanstvu koji će slijediti. Poruka glasi: pozivam vas na molitvu, žrtvu i pokajanje, da ovaj rat ne uđe u cijeli svijet. Pozivam na molitvu, žrtvu i pokajanje s prorocima Starog Saveza, s anđelima i svecima na nebu. Slušajte moju riječ, poslušajte moju želju. Ako slijedite moju želju, moju riječ, presuda bi vas mogla zaobići kao i Ninivu. Dragi prijatelji, želim vas spasiti. Zato sam došao k vama. Ovo je moja riječ. Nijedan narod se neće moći osjećati sigurno, čak ni najudaljeni. Pokreni se. Ljudi su mi dali krunu od trnja. Tama će pasti na crkvu. Molite se. Ako vjerovati ovoj vidjelici, prema njenim riječima dolaze tri teške godine. U veljači 2021. mali Isus objavio je presudu koja će se održati u srpnju 2021. Te su bile potrebne molitve ozdravljenja. 13. srpnja Isus ukazao vidjelici i otkrio da će jaka oluje pogoditi dijelove Njemačke. I 33 sata kasnije stigla jaka kiša i došlo je do poplavne katastrofe u zapadnoj Njemačkoj. Samo je sjevernih gradu Kazanja nekim čudom ostao pošteđen štete. 5. rujna 2023. Dragi prijatelji, danas sam došao k vama da pročistim vaša srca u mojoj predragocijenoj krvi. Želim oprati vaša srca u svojoj krvi. Prihvatite ovu milost od mene. Živite u posvećujućoj milosti. Živite u svetim sakramentima. Oni su sveti jer ja sam ja svet. Jer sam ih dao svojoj svetoj crkvi. Čuvajte svoja srca u ovom vremenu nevolje. Zazovite moje ime, dragi prijatelji. Radujte se svemu što se događa, jer ja dolazim k vama i sa vama sam. Neću te ostaviti. Vidite kakvu milost pokazujem svijetu. Vi ste, dragi prijatelji, čista srca. Čistoća srca će vas provesti kroz vrijeme nevolje. Dragi nasljednici, ako su vaša srca otvorena prema meni, tada ću vas zaštititi od svih nevolja i vodit ću vas kroz ovo vrijeme. Ne bojte se, prijatelji moji, ne bojte se. Ja sam Gospodin. Molite posebno za sinodu. Pojavit će se u njoj napasnik. Ja to dopuštam. Ljudi Boži, jeste li me dostojni? Molite i žrtvujte se. Molite za zadovoljštinu pred vječnim ocem kojim sam ja u svojoj cjelini. Stado malo svjedoči.
U sve što će sada doći, što moram dopustiti, ne bojte se, jer sam se već pobrinuo za tebe. Iako su lopovi provalili u moje svetište, ja sam s tobom. Oni neće moći uništiti moju svetu crkvu. Amen. 10. srpnja 2023. Isus je govori: Za vas sam prolio svoju predragocjenu krv do posljednje kapi. Sve sam ti dao. Sad vrati ovu krv vječnom ocu kao naknadu. Želim otvoriti vaša srca jer ja sam kralj milosrđa, koji sam na križu kupio život, život vječni. Ne slijedite druga učenja jer ona ne vode ocu. Ja vas vodim u život vječni. Ja sam put do vječnog oca. Pogledaj me, pogledaj moje presveto srce. 18. srpnja 2023. Sveti Mihajl Arkanđel Vidjelici. Otvorite svoje srce Isusu, susrećeš ga u crkvi. Neki ljudi nisu shvatili da ga tamo treba susresti. Sveta crkva mora navještati njegovu riječ. Tada će ljudi otvoriti sva srca. Ali ako se tamo ne drže zapovjedi, srca će se zatvoriti. Navještaj riječ, to je zadaća crkve tog spasitelja, kralja milosrđa. Došao sam k vama da ljude obratim, da pozovem ljude da ostanu postojani vjerni, da slijede tradiciju apostola i svetog pisma. Molite za sinodu u kojoj đavo ima svoje mjesto. Puno molite. Molite krunicu predragocjenoj krvi, da vas Gospodin poškropi svom predragocjenom krvlju.